Koji čimbenici utječu na psihološki razvoj u djetinstvu? Psihološki razvoj odnosi se na dostizanje psiholoških, emocionalnih, socijalnih i kognitivnih prekretnica kao dijela osobnog rasta pojedinca. Iako odrasli imaju svoje vlastite psihološke izazove dok se kreću kroz životne faze, psihološki razvoj u djetinstvu je nisposebno intenzivnih i brzo susrećenih prekretnica su procesi također usko povezani s fizičkim rastom i pojavom fizičkih sposobnosti koje su potrebne djeci da dostignu više razine razvoja primjerice dijete koje uči manipulirati igračkama i drugim predmetima pomaže djetetu da razvije osjećaj sebe kao suprotnog osim fizičkog rasta dodatni čimbenici koji utječu na psihološki razvoj djeteta uključuju prenatalnu skrb i prehranu prehranu u djetinjstvu, majčinsku povezanost i vještinu i stil roditeljstva. Prenatalna skrb i njezi naknadni utjecaj na prenatalni razvoj mogu imati ogroman utjecaj na psihološki razvoj djeteta. Odgovarajuća prehrana majke koju osiguravaju hrana i dopunski majčinski vitamini osigurava potrebne gradivne elemente zarast i napredak fetusa. Osim minimalne količine prehrane, postoje i namirnice i tvari koje majka treba izbjegavati ili ograničavati kako se ras fetusa nastavlja. Trebali bi se u potpunosti izbjeći određeni lijekovi koji se izdaju na recept i lijekovi bez recepta i alkohol, a ostale namirnice koje mogu omogućiti nakupljanje toksina u tijelu uključujući tu i druge vrste ribe trebaju biti ograničene. Medicinsko praćenje trudnoće također može pomoći u spriječavanju komplikacija, kao što je gestacijski dijabetes, od naruševanja zdravlja majke i djeteta. Pozitivan psihološki razvoj u djetinstvu i dalje je snažno povezan s optimalnom prehranom nakon rođenja djeteta. Djetetov mozak i živčani sustav eksponencijalno raste u prvih nekoliko godina života i potrebna je adekvatna prehrana kako bi se održao taj brzi razvoj. Smatra se da dojenje tijekom djetinjstva promiče imunološki sustav djeteta, pruža izvrsnu prehranu i promiče vezanje majke i djeteta i osjećaj sigurnosti djeteta prva veza djeteta trebala bi se temeljiti na povjerenju i sigurnosti jer se smatra da to potiče naknadne pozitivne interakcije s ljudima i uspostavljanje samog početka socijalnih vještina nastavak pozitivnih odnosa s roditeljima i skrbnicima pomaže u promicanju kontinuirane socijalizacije vještina i stil roditeljstva još je jedan čimbenik koji utječe na psihološki razvoj djeteta Dosljedno roditeljstvo u onome što dijete doživljava kao sigurno okruženje potiče povjerenje i istraživanje. Nedosljeda nadzor ili obiteljska atmosfera stalnog previranja i prevrata može dovesti do anksioznih poremećaja i ponašanja povezanih s nepovjerenjem i izbjegavanjem. Roditeljske granice koje se dosljedno primjenjuju na ponašanje djeteta pomažu poticanju eksperimentiranja s novostima u poznatim granicama.